Danas pričamo s našim višim ja. Dakle, razmišljao sam da li da ovo predavanje odradimo uzbrdo ili nizbrdo. Sam zaključio da ste vi već veliki, pa da ćemo mi tamo piti nizbrdo. Dakle, uglavnom mi ovdje potrošimo jako puno vremena da dođemo do neke neobične inteligentne poante. Danas ćemo obrnuti, danas ćemo krenuti od poante. I onda ćemo promatrati sa divljenjem i s lakoćom kako se cijeli naš pogled na svijet, život, kako nam se cijela perspektiva promijenila. Jeste spremni za to? Ako ne, možemo mi potrošiti 2 sata, dođemo u te poante, pa onda sljedeći put da pred ovaj drugi dio, ali mislim da će ovo biti efikasnije. E dakle, pitanje oko kojeg se vode ratovi i verbalni i fizički već tisućama godina svede se na jedno jednostavno pitanje. Imamo li mi dušu? Dakle, imamo li dušu i gdje je i gdje je izvor nje i cijela grana medicine se bavi tim važnim pitanjem gdje je izvor naše svijesti itd. Dakle, imamo li mi dušu, odnosno svijest, kako bi mi to danas rekli u modernijoj terminologiji. Imamo li dušu? Odgovor na to pitanje je problematičan zato što je pitanje glupo. Mi nemamo dušu, mi jesmo duša, a imamo tijelo. Sad ćete razliku. Kako da otkrijem svoj problem, svoju blokadu? Jako, jako jednostavno. Jedno pitanje. Da li živiš svoj život na način da u svakom trenutku radiš ono što te taj čas najviše veseli i sa punim poštenjem, najbolje što možeš, bez ikakvih očekivanja? Da, ne? Ako je da, sve u redu. To ne znači nužno da nemaš neko uvjerenje koje te na neki način koči, ali nemaš brige. Doći ono na naplatu. Namjestit će se situacija koja će ti ga osvijetliti. Ako ga ne skužiš taj čas, namjestit će se druga situacija koja će biti još malo intenzivnija koja će ga osvijetiti. I kaže 8. Kako se ogledalo manifestira, na sve odgovaraš kroz čistu ljubav. Zašto ne? Imaš je u sebi beskonačno. Ne znaš šta ćeš s njom. Sve šta treba je osvijestiti da imaš beskonačno. Kako ćeš osvijestiti da imaš beskonačno? Tako što samo malo ovaj svoj um ušutiš. Sve šta treba. Prestaneš ili promatraš te misli ko aute koji prolaze po cestu, stojiš naslonjen na rasvjetni stup, prolaze auti i ti je samo se ne vezuješ za njih, ne ono, vidi ovaj zeleni, ovu šta je dobar, ajme ima daruvarsku registraciju, onda sljedeći, ne, samo, samo promatraš te misli. Ti bi sad trebao se dignuti ići raditi nešto pametnije. Ti bi sad trebao, znaš, ne zarađuješ dovoljno. Ovo promatraš. I onda, jel te, kad se oslobodiš te unutrašnjeg teroriste, na 5 sekundi, osjetiš da se budi apsolutna i bezuvjetna ljubav prema svima i onda je imaš i prema sebi. I onda dođeš u stanje prihvaćanja. I onda prestaneš cenzurirati svoje više ja. I onda shvatiš da on toliko priča da bi ponekad ja bi se sad malo odmorio. I dođe taj trenutak. I znate što je najbolje od svega? Onda se samo odmoriš. Jer mi se ovdje inkarniramo vrlo često u grupama. I to su oni ljudi koje kad sretnete i onda vam sjednu na prvu. Ili vam idu na živce. Ne možete to shvatiti. Pa da, to je tipična zamka. To često čujem. Znači, kako da ja nađem svoju srodnu dušu ili još bolje? Našao sam svoju srodnu dušu i joj kako nam je super. E, sorry, to ti nije srodna duša. Dakle, to može biti super i odlično, ali da ti je to srodna duša, rekao bi, znaš šta, volim je, ali je, ti šta zna biti težak. Našto ta osoba mene natjera da se ja suočim, da sam sa sobom slomijem, da izađem, da izađem iz svoje zone ugode, nazovimo to tako, a zapravo poznatog. Izaziva me na svakakve moguće načine. Tjera me na neka na nove stvari koje ja sam ne bi nikad... to vaša srodna duša. A ovo je okej. Okay. I super je kad se to spoji. Ali svejedno, to
ta ideja da prava ljubav mora biti, cvijeće pada sa neba po cijeli dan, je zapravo činjenica toga što, kako je to prekrasno rekao Orson Welles, smo u kameru ugasili u pravom trenutku. I nemojte se uloviti u zamku gledat kako su vani neki zli ljudi, to teorije zavjere. Dakle, teorije zavjere nisu uopće teorije. To je sve to. Ali nije li to prekrasno? Da, dakle, ljudi koji žele održati status quo moraju ulagati sve više i više energije i truda i napora da bi održali status quo. I sve im loše ide. Sve im teže, pa mislim, ne može. I to je super vijest. To vam je vrlo, vrlo nalik kad uđete u mračni podrum, moguće i svoj vlastiti. I ako dođete u svoj podrum i upalite onako malu lampicu, izgleda relativno uredno, nema puno prljaštine. Kad upališ veliko svjetlo i majko moja. Majko moja, tamo ono, krepani miševi, a ovdje prašina. Šta ima više svjetla, to se prljaština lakše vidi. I ako se pitate zašto ovaj naš svijet u kojem mi danas živimo izgleda nepopravljivo moralno uništen, to je zato da bismo mi lakše vidjeli odgovore koje želimo. Puno ćete lakše vidjeti jednu malu svijeću u potpunom mraku nego na suncu. Prema tome, mi, naša planeta je na izgled, ima sve više i više crnila. Kad čitate novine, to vam je bjelodano jasno. I to služi tome da identificiramo one dijelove našeg društva s kojim više ne rezoniramo. Sve nas više i više ne rezonira sa ovom situacijom, što ne znači da nikakav poziv na nasilje i bunt i prosvjede i to. Pa kad se samo rasipa. Tako je, ne moraš ništa raditi, samo se rasipa. Tvoje je da izgradiš novi svijet, ne da se boriš protiv starog. Kad se boriš protiv starog, onda si na frekvenciji starog. Ima Mark Twain, fenomenalno, jedno od mojih omiljenih. Kaže, nikad se nemoj svađati sa idiotima. Prvo te spuste na svoj nivo, onda te zatuku iskustvom. To je upravo to. I da vam kažem jednu bitnu stvar. Dakle, mnogi ljudi često čekaju trenutak kad će imati više samopouzdanja. I onda vam se to samopouzdanje zrcali na način da beskrajno upijaju nova znanja, nove knjige, nove situacije, nove tehnike, gomilaju to sve skupa i zapravo nikad ne počnu. Ima jedna stvar koja je važnija od samopouzdanja. A to je odluka da ćeš to jednostavno napraviti. Iz toga izlazi samopouzdanje. I kako meni Miro rekao nedavno, iz pete će to biti dobro. E sad, hoćeš li prvi pokušaj napraviti danas ili za 8 godina? Drugi, treći, četiri. Plus, da vam kažem još nešto zanimljivo, to neće na kraju ispast onako kako ste zamislili. Ako se pustite niz rijeku, ispast će puno, puno bolje.